član predsjedništva stranke Hrvatski suverenisti, saborski zastupnik, general Željko Sačić. Poštovani predstavnici medija, sa radošću vam najavljujemo da smo danas došli u Šibenik zapravo promovirati, dati punu potporu našem dragom prijatelju, kolegi, jednom od najaktivnijih saborskih zastupnika, gospodinu Hrvoju Zekanoviću, koji će objaviti kandidaturu. Svoju marljivošću, aktivnošću, predanošću Šibenčanima, gradu Šibeniku i dosadašnjim aktivnostima. Da prepoznaju ljude koji se istinski bore za dobrobit građana. I ono što je najvažnije, pozivamo sve opcije koje su na toj našoj domoljubnoj konzervatoj sferi da se, ako ne prije, bar u drugom krugu ujedine. Svi hrvatski ljudi, bez obzira na nacionalnost i vjeru, uvijek imaju u svojoj službi, kako na razini gradova, općina. Dijelova, što je zgrada, što je prirodnih naselja, i vjerujem... Ja bih malo prekršio ovaj protokol. Ja bih ovdje pozvao neke ljude, samo kratko s jednom rečenicom da se obrate, jer Hrvatski suverenisti su jedna šira priča. Prvo, da vam se zahvalim svima na odazivu, što ste došli. Evo, Hrvatska konzervativna stranka, suradnji sa strankom našom partnerskom Hrastom, izlazi nove izbore. Iz istog razloga, evo ja ću kao da dođu i da zaokružu njegovo ime, za sve nas, da nastavimo borbu tamo gdje smo mi hrvatski branitelji stali. Naglasiti, Šibenik danas, iako u komunalnom smislu imamo nekakve pomake, je grad koji ipak zaostaje za svim ostalim gradovima na obali Jadrana. Zašto se živi lijepo? Zato što je Šibenik lijep grad. Prirodno-geografska osnova prostora je fantastična. Međutim, kada govorimo o Šibeniku, odnosno o životu u Šibeniku, moramo imati na umu da je Šibenik grad ovršenih, da je Šibenik grad blokiranih, da je Šibenik grad socijalnih slučajeva. I upravo su tu hrvatski suverenisti koji će se potruditi, a ne samo potruditi, sigurni smo da će jasnoću, a to ono što daju hrvatski suverenisti, čitao svoj angažman politički, a tako će biti u prvim izborima. Ja Sačić i ja imamo izborni legitimitet, imamo tisuće i tisuće preferencijalnih glasova. Pošto smo mi bili i bit ćemo protiv imenovanja Zlate Đurđević za predsjednicu Vrhovnog suda, to je naše pravo. I možda samo za kraj o sloganu, Šibenik je više od grada. Vjerujem da svatko za svoje mjesto, za svoj grad može reći da je njegovo mjesto. Hvala vam. A sad...